Pojedine pasmine pasa nikako ne podnose hladnoću i često im je potrebna pomoć s toplom odjećom u zimskim periodima. Koje su to pasmine? Prije nego krenemo s uistinom, pozivam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja te da pozoveš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. Slijedi top 10 pasmina pasa koje najgore podnose hladnoću. Na 10. mjestu nalazi se francuski buldog. Francuski buldog je posebni i dobar maleni psić. Ovi psi su odlični za početnike i život u toploj i sigurnoj kući. S druge strane, nisu poznati kao ljubitelji hladnoće. Zašto? Naime, francuski buldozi posjeduju malu dlaku koju je lagano održavati, ali to ih čini ranjivima na niske temperature. Dakle, ovi psi su skromni i dobri kućni ljubimci. Na 9. mjestu nalazi se mops. I još jedan obiteljski kućni ljubimac koji nikako ne podnosi niske temperature je i mops pas. Ovi psi rijetko laju, prijateljski su prema svima, nisu preenergični i ne zahtijevaju veliku brigu. Dakle, ako šećete mopsa po niskim temperaturama, obucite ga. Na 8. mjestu nalazi se bostonski terijer. Bostonski terijer ili američki gentleman je tihi mali pas koji se jako malo linja, dobro se nosi sa samoćom i više preferira život u stanu ili kući. Činjenica koja nije baš najbolja po zimi je da ovi psi zahtijevaju fizičku aktivnost, a jako se loše nose s hladnoćom. Dakle, prepazite na vašeg bostonskog terijera kada idete sa njim u šetnju u zimskim periodima. 7. Američki pitbull terijer. Snažan i jaki pas, često korišten za borbe pasa, američki pitbull terijer i nije tako dobar za hladne krajeve. Naime, oni posjeduju mišićav izgled, jako su agilni, ali nemaju veliko krzno i zato su ranjivi na niske temperature. Na 6. mjestu liste nalazi se Whippet. Whippet psi poznati su kao izuzetno brzi psi, ali ipak glavna karakteristika brzine im je ubrzanje. Oni su također mišićavi. Pojedini psi ove pasmine imaju genetske mutacije u udvostručenja mišićne mase i slovi kao najmišićavija pasmina pasa na svijetu. Također imaju malo krzno i to ih čini ranjivima na niske temperature. Na 5. mjestu nalazi se Chihuahua. Chihuahua je posebna pasmina pasa koja slovi kao najmanja na svijetu. Izuzetno je zdrava i dugovječna pasmina, ali samo ako se brinete o njima. Naime, oni su mali i ranjivi, a također više preferiraju toplu okolinu od hladnije. Upravo zato se i nalaze na ovoj ljestvici. Na 4. mjestu nalazi se meksički golokoži pas. Kao što i samo ime kaže, meksički golokoži pas je pas koji nema dlake. Dakle, ova drevna i poznata pasmina pasa također više preferira ugodniju srednju toplu okolinu. Zašto? Zbog nedostatka dlake ranjivi su na niske temperature, a također i na jake sunčeve zrake koje uzrokuju kod njih opekline. Na 3. mjestu liste pasmina pasa koje najgore podnose hladnoću nalazi se kineski kukumasti pas. Kineski kukumasti psi poznati su kao odlični psi za kuću i vlasnike. Naime, oni su izuzetno socijalni i nastoje čitati um svom vlasniku kako bi mu udovoljili. Kineski kukumasti pas je kao i prethodna pasmina jako siromašna krznom, oni gotovo da nemaju dlaku osim na glavi, repu i nogama. Također i kod njih je potrebno pripaziti na kožu jer je izložena i ranjiva na iritacije, alergije i opekline od sunca. Na 2. mjestu liste pasmina pasa koje najgore podnose hladnoću nalazi se peruanski bezdlaki psi. Ovo je još jedna pasmina pasa koja inače ima dlaku, ali se tijekom ocjenjivanja diskvalificira. Dakle, ovi psi su rijetka pasmina pasa koja u pravilu nema dlaku. Ove pse potrebno je zaštititi po ljeti kremom za sunčenje da ne dobiju opekline, a zime odjećom da zadrže temperaturu tijela. I najranjiviji psi na hladnoće su američki bezdlaki terijeri. Američki bezdlaki terijeri nisu baš uvijek bezdlaki, naime ova pasmina dolazi u dvije varijante i to sve bez dlake. Iako su obje varijante ranjive na niske temperature, bezdlaka je naravno više. S druge strane, ovi psi zahtijevaju minimalno održavanje, a također bezdlaka varijanta se ne linja. Također smatraju se hipoalergenom pasminom i dobri su za sve ljubitelje životinja koji imaju problema s alergijama na dlaku psa. Ako znaš da još neke pasmine koje sam propustio u videu imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više.
sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!